Ja zato volim N1. Svima daju. Jedan okup, lagano. Dobro. Ne, to je spontan. Toliko je spontan. Čekaj, sjeću nosim, ali biti ozbiljno. Može? Ne, horizontalno. Kako ti televizor stoji? Kupili smo se danas ispred restorana Gastro Globus. Oni koji ne znaju, znači Gastro Globus 90-ih je bio strateška točka HDZ-a. Tu je bio jedan od osnivača HDZ-a, Miroslav Kutle. U ovaj restoran je Franjo Tuđman dolazio na stražnja vrata. Tu se okupljao prvi novac za HDZ. Miroslav Kutla je nakon 2000. Završio u zatvoru, 2000. je otišao na službeni put u Bosnu i Hercegovinu. HDZ ga je zaboravio, ali ja nisam. Danas u ovoj zgradi nema više Kutle, ali tu redovito dolazi HDZ. Tu je i Kolinda održala svoj predizborni govor. A mi smo ovdje danas zato što se u ovom trenutku Franjo Tuđman okreće u grobu. Zašto se Franjo Tuđman okreće u grobu? Zato što Milan Bandić želi srušiti Velesajam i ovu povijesnu zgradu za HDZ, za ovu državu i za korupciju. Franjo Tuđman kao utemeljitelj korupcije u Hrvata ovo nije zaslužio. Ovo je gradio Veco Holjevac koji Milan Bandić redovito hodočasti na rođendane. Kod njegovog spomenika Milan Bandić ovo će sve poravnati i srušiti. I ovdje će napraviti zajedno sa svojim pajdama Manhattan. A one koje ćemo u tome pomoći, to je ono najžalosnije, je HDZ. HDZ i Milan Bandić zajedno će srušiti ovo povijesno mitsko mjesto gdje su HDZ-ovci dolazili na žderačine pod Kutle stvarajući HDZ. Znači ovo je povijesna koljevka HDZ-a koju Milan Bandić želi srušiti. Ja sam se danas došao pomoliti i zamoliti Franju Tuđmana koji je gore i zamoliti ga za oprost. Franjo Tuđman, prostite malo luka, Bandićevi sabotiraju. Znači, Franjo Tuđman, oprosti im jer ne znaju što čine. HDZ ne zna što čini danas sa Milanom Bandićem. Hvala vam. Koliki postotak glasova očekujete u nedjelju? Očekujem pobjedu u prvom krugu. Neka najgori pobjedi. Ako vi niste taj najgori, što mislite, tko je dvoje najgori? Ne znam ko su dvoje najgori, ali ako ne uspijem ući u drugi krug svojim glasačima, ću preporučiti da dodaju trećeg, a to je Milan Bandić i njega zaokruže. Samo da još jednom pojasnim zašto Milan Bandić, zašto svi se obično ljute na mene kad ja kažem da je moj jedini kandidat Milan Bandić. Milan Bandić drži većinu u Saboru. Milan Bandić drži grad Zagreb. Grad Zagreb je administrativno, logističko, gospodarsko središte Hrvatske, kao tako drži 60% ove zemlje. Ne? Ja sam odabrao najboljeg i najjačeg kandidata s kojim se fajtam. Što mislite, kome oduzimate glasove? Kažu u Gorana Milanovića. Ja dodajem, ne oduzimam. Ok, imate još pitanje? Hvala vam što ste došli. Hvala, ako ima još pitanja, tu sam. Zaboravili smo izvesti još jednu stvar. Ok, samo. Izvolite.
Znači, prvo sam kupio medije. Tironi si uzel, nemoj se sramiti. Može to je ding ding čarci i ovdje snop. Cijeli. Eto. To su ovaj pohotni na lovu. Zvoliš? To ti nije dobro. Zvoliš? Bio sam u molitvi pa sam... Ljudi usmjeren ovaj pogled. Ka Franji, naravno. Ka ocu korupcije. Super. Ej, daj, naravno, potpuno je ja.